I ove godine u organizaciji Udruge košarkaških veterana Adriatic Split i suorganizatora turističke zajednice Jelsa organizira se osmi po redu Adriatic Kup Jelsa 2021. na otoku Hvaru u općini Jelsa. Na turnir dolazi oko 220 košarkašica i košarkaša, veterana iz četiri države, Slovenije, Sjeverne Makedonije, Srbije i Hrvatske, u kategorijama muškarci 40, 45 i 50+, i žene 40+. Turnir traje od 2. do 5. rujna ove godine, a u sklopu turnira održat će se i 3. streetball turnir Jelsa Open u četvrtak 2. rujna na rivi u Jelsi za kategorije djece U15 i seniora.